Na okruglom stolu sudjelovali su povjesničari politolog Tado Jurić, demograf Stjepan Šterc, Slavko Grgić, Mario Radić, Josip Jurčević i gospodarstvenik Sanel Volarić. Mi ne pristajemo na ovo što se događa. Možemo se mi smijati, mogu vam biti dosadni gospodini Šterc i gospodin Tado Jurić. Mi nestajemo i neće nas biti. Protiv svih politika koji su doveli do ovoga i nametanje novih politika koje više neće dozvoliti se ovo događa dalje. Podaci Eurostata su katastrofalni. Prema njima je od 406 regija EU najgora Vukovarsko-srijemska županija. Ona gubi 2,5% stanovnika godišnje. Odmah iza nje je Požeško-slavonska županija s gubitkom od 1,7%. A za njima ne zaostaju ni ostale slavonske županije i Lika. I ovo što se događa sa demografskim nestankom Hrvatske, ja ću tako to nazvati, nije slučajnost jer to traje već popriličan broj godina, da nismo donijeli ni jednu stratešku odluku na razini izvršne vlasti. I ovako, dakle, s obzirom da ste, evo, potvrdili obojica nevjerojatnu depopulaciju na razini države preko 10%, na razini, dakle, slavonskih županija preko 20% samo u 10 godina, a na razini nekih prigraničnih općina i preko 50% samo u 10 godina. Nije to samo ugrožavanje, dakle, društvenog uređenja i tako dalje političkog, to je izravno ugrožavanje ukupnog hrvatskog razvoja i nacionalne sigurnosti, tako da je samo pitanje vremena kad će u ispražnjeni prostor bez planova čak inercijom ući drugo stanovništvo. I reći ću sljedeće, ono što se događa sa iseljavanjem, s obzirom da smo mi zemlja s povijesnim usudom iseljeničkim, iz puno razloga i tako dalje, i da je to nas pratilo cijelo 20. stoljeće, ova recentno iseljavanje, recentna depopulacija između popisa 2011. i 2021. je apsolutno najintenzivniji pad Hrvatske u povijesti, pa čak i nije takav pad bio nakon 1991. odnosno u vrijeme agresije na Hrvatsku. Penava je na kraju najavio skup Ustani i ostani, koji će se održati u Slavonskom Brodu 3. lipnja. Zamišljen je kao skup Slavonaca, ali su pozvani i drugi. A motiv za okupljanje je, kako kažu, demografski slom. Skup kojeg smo unutar Domovinskog pokreta osmislili i kojemu je osnova zapravo hrvatska obitelj, gdje smo i sadržaj koncipirali, dakle, kroz umjetnički program na način da svaka obitelj sa malom djecom se osjeća sigurno, dakle, nema u smislu prosvjed buka, petarde, nekakvi neredi, apsolutno ne, dakle, jedan skup koji je više u domeni kulturno-umjetničkog programa, poruka ljubavi, kako sam naziv kaže, Ustani i ostani.